Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Kada se ujutru probudimo, ne znamo kako je prošlo buđenje. Postajemo svjesni da smo budni, ali šta nas je probudilo? Nije budilnik. Možemo se probuditi i osvijestiti bez budilnika. Šta je stimulisalo prelazak iz sna u budnost? Ne znamo ni kako je došlo do sna. Šta nas je natjeralo da zaspimo? Ne možemo zaspati kako želimo. Spavanje mora doći. Ima ljudi koji ne mogu da spavaju, ni kada žele da spavaju. Buđenje i zaspanost su nam nepoznati i prolazi. Nakon nekog vremena smo povučeni iz budnosti i zaspijemo da bismo kasnije izašli. Cijeli proces je pulsiranje poput udisaja i izdisaja. Pulsirajući princip kao dan i noć. Sigurni smo da postojimo tokom sati spavanja, inače se niko od nas ne bi usudio zaspati. Na osnovu zaključka znamo da postoji postojanje i pulsiranje u snu, ali ne znamo kako tamo postojimo i kako tamo dolazimo. Um je apsorbovan u snu, naša budnost je prekinuta. Međutim, pulsirajući princip nastavlja da funkcioniše tokom spavanja. Naš rad srca i disanje neprekidno rade. Pulsiranje je jače od misaonog principa. Inteligencija pulsiranja sadrži više svijesti nego objektivno razmišljanje u budnom stanju. I ta svijest je superiornija od svijesti koju imamo o sebi. U snu smo čista pulsirajuća svijest, svijest koja neprekidno pulsira. Pulsacija je prolaz između budnosti i spavanja i našeg pravog mjesta stanovanja. Priroda nas vraća na ovo mjesto dok spavamo i vraća nas nazad. Vrlo mali broj vatrenih tragalaca istražuje misteriju kako utonu u san, kako se bude iz sna, odakle se bude, te šta i gdje su bili prije tog buđenja. Učenik ili jogi može svjesno doći u svoje mjesto stanovanja. Svjesni koraci povratka se izazivaju vježbanjem joge. Drevne mudrosti naglašavaju važnost pamćenja, trenutka koji razdvaja san od budnosti. Tokom ovog stanja svijesti pripadamo oba svijeta u isto vrijeme. Kada se probudimo, tek smo izašli iz čistog postojanja i još nismo obavijeni mislima. U trenutku buđenja doživljavamo dijamantsku svijest ili dijamant svijesti. To je izvorno stanje svijesti i života. To je svijest u svom najčistijem obliku. To je poput blistave bijele svjetlosti, bez misli, kao čistog neba bez oblaka. Čisto postojanje je ono što nazivamo Bogom. Trebali bismo na trenutak zastati u trenutku buđenja i prisjetiti se odakle smo se probudili, umjesto da brzo uskačemo u dnevne aktivnosti.
inače ćemo se odmah obaviti mislima i sjaj dijamanata će biti skriven. Ovaj trenutak je za nas čas izlaska sunca, čak i ako izlazak sunca ne vidimo jer duže spavamo. Izlazak i zalazak sunca su dijamantski trenuci za svaki region na planeti. Oni su istaknuti trenuci dana i smatraju se svetim. Duhovni rad u ovim vremenima će dati najbolje rezultate. Zalazak sunca se odnosi na ulazak u san, a izlazak sunca na izlazak iz sna. Trebali bismo se uskladiti sa ova dva trenutka svaki dan kako bismo mogli prepoznati kvalitet dijamanta, kakav jesmo, sveprisutno stanje svijesti, koje je jedan od fizičkih i suptilnih kvaliteta u isto vrijeme. Kada smo se probudili iz stanja sna, trebali bi da sebi postavimo pitanje koje dubinski doživljavamo. Ko sam ja? Odakle sam se probudio? Šta me je probudilo i gdje sam? Gdje sam ne znači mjesto gdje se trenutno nalazimo. Kada se probudimo, krećemo se u sopstvenom biću iz dubine našeg srca prema ajni. U snu ulazimo u lotus srca. Lotus srca se nalazi između srčanog centra i centra grla. Zove se tačka čistog postojanja u nama. Kada se probudimo, mi smo na istoku. Istok u nama je centar obrva ili centar ajna. Od ove tačke naređujemo tijelu da ustane i započne svakodnevne aktivnosti. Svako jutro kada se probudimo, osjećamo se kao ja jesam. Kada zaspimo, prolazimo kroz stanje tranzicije iz svjesnog u nesvjesno stanje. To je tačka u kojoj gubimo svoj svjesni identitet i onda zaspimo. Ovo stanje o kojem obično ne znamo ništa naziva se to u smislu mudrosti. U svetim spisima se naziva samadhi, biti jedno sa Bogom. U ovom stanju nema svijesti, nema misli, nema jezika i nema akcije. Prolazeći kroz to, doživljavamo sebe kao ja jesam, kada smo probuđeni. Samadhi se smatra stanjem, nalik snu, ali ne i spavanjem. U samadiju nema percepcija, a time ni percepcije ja jesam. Nema posmatrača, samo to. Postojimo, ali se ne osjećamo kao da postojimo. To je jednostavno postojanje za sebe, ali ne postojanje u odnosu na bilo šta. Iz ovog stanja nastaje percepcija. Svijest iskače kao impuls i to dovodi do buđenja svijesti. Ovo buđenje se u svetim spisima naziva turija. Turija na sanskritu znači četvrti. To je četvrto stanje svijesti, pozadina koja leži u osnovi i prožima tri stanja, budnosti, sna i spavanja. Da bismo to postigli, bavimo se procesom kako klizimo u san i kako izlazimo iz sna.
Ova polusvijest je živa svijest. Vodi nas iz svijeta materije do suptilne kauzalne materije, a zatim do čiste svijesti. Da bismo došli do ove super svijesti, trebali bismo pokušati ostati svjesni dok nas san ne sustigne. Ovo postepeno vodi do stanja turija, u kojem nismo niti budni, niti nesvjesno spavamo. Dio nas ostaje svjestan. Postoji jednostavna vježba koju možemo raditi svaku večer prije spavanja, da bi došli u turija stanje. Pa ako vas zanima takva vrsta vježbe, pišite mi dole u komentarima da obradim u sljedećem videu. I hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!